Dobar dan, moji dragi gledatelji, moje ime je Mario i dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ću vam u današnjoj temi pričati, biti će zašto nakupljate prekomjernu tjelesnu težinu, prekomjerno dakle, kilograma, zajedno sa nakupljanjem onih izuzetno opasnih visceralnih masnoća koje se nalazi specijalno u trbuhu i oko naših organa. Mi kada govorimo o samim masnim naslagama, dakle imamo dvije vrste masnih naslaga na kojima itekako moramo voditi računa. Dakle imamo nekakve masne naslage koje se nama nalaze ispod kože i imamo nekakve masne naslage koje se dakle nalaze unutar našeg dakle, tijela, specijalno rekao sam vam oko organa, unutrašnjim, dakle naravno našim unutrašnjim organima i specijalno se ta vrsta masnoća naziva visceralna masnoća. I mi kada govorimo o ovim visceralnim masnoćama i prekomjernom nakupljanju kilograma, mi jednostavno znamo da u zadnjih nekoliko desetljeća je prava epidemija dakle, pretilosti u praktično svim razvijenim zemljama u svijetu. I mnogo je razloga zašto je upravo to dovelo do ovih sadašnjih situacija, međutim, problem je dakle, u svemu tome što prekomjerna tjelesna težina, dugi vremenski period itekako negativno utječe na vaše zdravlje. Apsolutno što svi mi znamo da prekomjerna tjelesna težina pojačava i zapravo jedan je od glavnih uzroka velikog broja bolesti i oboljenja u današnjem svijetu. Specijalno kada govorimo o pitanju dijabetesa, kada govorimo recimo o visokom krvnom tlaku, isto tako moramo razmišljati da prekomjerna tjelesna težina itekako može utjecati na funkciju srca, na metaboličke, dakle razno razne vrste bolesti i oboljenja, može utjecati na funkciju dakle, normalnog mozga, čak određene vrste raka, tumora i puno toga definitivno može biti povezano sa prekomjernom tjelesnom težinom. I ono što se jednostavno događa, mi živimo u takvim vremenima da smo mi prije svega počeli jesti izuzetno lošu hranu na dnevnoj bazi. To je ono što se događa, mi praktično nismo ni svjesni koliko je nama nametnuto putem industrija da mi jednostavno konzumiramo izuzetno lošu hranu za naše tijelo i za naš organizam. I zato svi ljudi koji na dnevnoj bazi konzumiraju prekomjernu količinu šećera ili slatke hrane, prekomjernu količinu nečega što se nazivaju rafinirani ugljikohidrati, rekli smo praktično sve na bazi bijeloga brašna kao bijeli kruh, bijela riža, bijela tjestenina. Svi ljudi koji na dnevnoj bazi redovno konzumiraju dakle prerađeno crveno meso, pa razna dakle, hidratizirana ulja, puno toga nama jednostavno uzrokuje da i same prehrane značajno dobijemo na tjelesnoj težini. Mi smo nažalost postali, ono što bi zapravo ne bi nikako trebali, jako malo konzumiramo povrće, jako malo konzumiramo voće, jako malo konzumiramo cjelovite žitarice, orašaste plodove, sve što je ono jako zdravo za naše tijelo i za naš organizam i mi normalno da posljedica same prehrane izuzetno dobivamo na samoj tjelesnoj težini. Dakle, to je praktično uzrok broj 1. Uzrok broj 2 nam je definitivno izuzetno manjak dakle, same tjelesne aktivnosti. Jednostavno ovaj sjedilački način života za kompjuterima, za televizijom, recimo na radnom mjestu, ljudi su jednostavno zadnjih nekoliko desetljeća puno manje vremena provode u nekakvoj aktivnosti. Puno manje vježbamo, puno se manje krećemo, puno više imamo dakle, taj sjedilački način života koji nama generalno jako utječe na naše tijelo i na naš organizam, specijalno na pojačavanje i zapravo povećavanje samih kilograma i rekli smo one jako loše visceralne masnoće unutar naših, dakle, našeg tijela i naših organa. I ono što još moramo znati i razmišljati, imamo isto tako jedan veliki problem. Ljudi su ekstremno, isto tako u zadnjih nekoliko desetljeća, puno više pod razinom stresa. Stres iz bilo kojih razloga, kažem, opet je to nama puno puta jednostavno nametnuto putem medija, interneta, televizije i slično, ljudi nakupljaju prekomjernu količinu stresa u svome tijelu i organizmu. I ono što se događa, mi kada akumuliramo, dakle, specijalno onaj kortizol, to je primarni hormon stresa u našem tijelu i našem organizmu, on značajno negativno djeluje, dakle, opet na povećavanje tjelesne težine. I puno puta vam se događa da ste ekstremno pod stresom,
vaš mozak jednostavno hoće da jede onu izuzetno lošu hranu, bogato rafiniranim ugljikohidratima, šećerima i sl. I vi ste u tom začaranom krugu i ono što se događa, prekomjerna tjelesna težina itekako ide prema gore i potencijalno će uzrokovati, zapravo to sve studije pokazuju, jako veliki broj problema za vaše zdravlje i za vaše tijelo tijekom, dakle, određenog broja godina. I ono što još moramo reći, prekomjerno nakupljanje same tjelesne težine i kilograma vam sigurno ide i vezano je zapravo za neadekvatno spavanje. Isto tako što znamo, imamo problema i veliki broj osoba jednostavno neadekvatno spava. Govorio sam puno puta o mojim videozapisima. Mi kada razmišljamo za odrasle osobe, duboko kvalitetno spavanje, barem 7 sati po noći, će nama čak i, dakle, uništavati same masne naslage. Međutim, mi ako neadekvatno spavamo, opet nam se hormoni poremete, specijalno oni hormoni stresa, i mi imamo veliki problema kasnije sa nakupljenjem same tjelesne težine. I ono što još zapravo želim reći, mi jednostavno znamo da ljudi jednostavno imaju problema, isto tako, rekao sam vam, sa, dakle, prije svega hormonalnim, dakle, promjenama i određeni vrste, dakle, osoba jednostavno imaju određenu genetsku predispoziciju koja je već u nekoj situaciji, dakle, genetika može uvjetovati, dakle, određenu šansu za prekomjernu tjelesnu težinu. Iako bi ja genetiku ostavio na nekakve najzadnje uzroke zašto se to događa, prije svega neadekvatna prehrana, manjak spavanja, prekomjerna količina, naravno, stresa, premala količina, naravno, vježbanja i svega toga u ovom današnjem svijetu jednostavno uzrokuje nakupljanje samih, dakle, kilograma i opasnih masnoća, što na kraju krajeva želimo izbjeći ukoliko, naravno, želimo biti, naravno, zdravi. I ono što mi još želimo na kraju krajeva reći. Prekomjerna tjelesna težina, rekli smo da se naziva, zapravo prekomjerna masnoća oko, dakle, organa, se naziva i visceralna masnoća i potencijalno je, dakle, veliki problem za sve osobe. I puno puta sam vam rekao, vi ukoliko želite adekvatno, dakle, živjeti i prevenirati veliki broj bolesti i oboljenja koje mogu ići potencijalno zajedno sa prekomjernom tjelesnom težinom, imate, dakle, mogućnost, prije svega ću vam preporučiti nešto što se naziva isprekidani post. O njemu sam puno puta pričao na mome kanalu, pa molim vas potražite. To je jedan od najboljih režima prehrane za vaše zdravlje, za gubitak kilograma i za sve ono što na kraju krajeva želite i praktično u prekidanom postu imate puno toga zapravo zdravog i što bi trebali, ja bih rekao, konzumirati. Samo, rekao sam, pronađite na mome kanalu i naravno malo se educirajte o pravilnim režimima prehrane. Svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, ukoliko vam se sviđaju moji video zapisi i želite ih redovito primati, molim vas ovdje dole ispod video zapisa, pretplatite se na moj kanal, kliknite na ikonicu zvona i svaki dan ćete biti obaviješteni o svakoj novoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, svi vi koji imate bilo kakvo oboljenje vezano uz rame ili možda rameni obruč i nikako se ne možete riješiti vaših tegoba, javite se i kontaktirajte moj Aura Centar na ove brojeve telefona u Hrvatskoj ili kontaktirajte moj Aura Centar na ove brojeve telefona u inozemstvu i ono što ćete napraviti, dakle, kada dođete kod mene ovdje u ordinaciju, dobit ćete moje osobno stručno liječenje vaših tegoba u ramenu. Ono što se najčešće događa sa samim ramenom bude najčešće neka vrsta oboljenja, kao što se nazivaju smrznuto rame, bude nešto što se naziva, dakle, ozljede ligamenata, mišića, tetiva ili možda nekakve artrotske promjene koje kasnije onemogućuju normalno funkcioniranje upravo vašeg ramenog zgloba. I kada dođete kod mene u ordinaciju, dobit ćete najmodernije oblike, dakle, fizikalne terapije što trenutačno postoje u svijetu, dobit ćete moju osobnu edukaciju o zdravom načinu života, pravilno prehrani, pravilnim dodacima prehrani i kasnije određenim vrstama vježbanja i puno, puno ostalih preporuka za sve vas koji imate problema sa samim ramenom. Ukoliko, naravno, imate ovakve vrsta bolesti, javite mi se u ordinaciju, dogovorite ju termin i provjerite zašto. Kod mene u ordinaciju preko 23 godine dolaze pacijenti iz 20 zemalja Europe i svijeta upravo za liječenje ovakvih vrsta oboljenja.